Ide Gudelj. Ide Gudelj. Ide Gudelj. 1-0. Životna i nogometna priča nekadašnjeg igrača Hajduka Ivana Gudelja dobila je novi nastavak. O legendi splitskog kluba i hrvatskog nogometa snimljen je biografski dokumentarni film čija je svečana premijera održana u nedjelju u Hrvatskom narodnom kazalištu u Splitu. Pod nazivom Ivanova igra u nešto više od 45 minuta ispričana je priča o najvažnijoj utakmici koju je Gudelj odigrao, borbi protiv bolesti, zbog koje je morao prekinuti karijeru već u 26. godini. Mislim da je velika stvar ovako nakon knjige Blaža Duplančića koja je bila promovirana preko 100 puta u 8-9 godina, da smo došli na ideju, zapravo ta knjiga je napravila inicijativu, a predsjednica udruge Hepatos, doktorica Tatjana Rejić, čiji sad član je ambasador, zapravo na onu posebnu ideju da se to napravi. Onda se pojavio gospodin Tomislav Žaja, izvrsni nagrađivani reditelj. Evo, film je 3 godine sniman, završen. Posebno je drago što smo u Hramu kulture ovdje večeras, da taj film bude prikazan. On je koncipiran, ne nogo, kako je neko igrao nogomet, mislim da se to otprilike zna, iako je to povijest, to je puno vremena prošlo, ali ovakve priče mogu biti primjer cijeli život kad neko to želi pričati, jer je u pitanju, kad je u pitanju čovjek koji je bolest, on je stigmatiziran, to znači da je izoliran emocionalno i socijalno svoje sredine. Ja to volim pričati, govoriti, tako da mislim da iz ovog filma koja pokazuje životnu priču mogu mnogi ljudi naći pozitivnost kojim će mi poboljšati život, a to su mladi ljudi, ljudi koji su depresi, ljudi koji su bolesni, pa oni ljudi kojima je teško. Koliki je trag Gudelj ostavio u kratkoj igračkoj i dugoj trenerskoj karijeri, vidjelo se i po činjenici da u splitskom kazalištu nije bilo dovoljno mjesta za sve uzvanike. Ivanovu igru došli su pogledati njegovi nekadašnji suigrači, suparnici, kolege treneri poput izbornika Zlatka Dalića, političari, navijači, te posebna gošća, predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović. To je jedno veliko zadovoljstvo. Čovjek se osjeća ispunjen. Ja mislim da sam se ispunio kroz život. Zašto? Nije bilo lako prekinuti nogometnu karijeru u vrhuncu sa 26. godine. Ali sam ja uspio nakon 3 godine traženja, borbe, da sam opet našao pravi put, da sam uspio i pobijediti depresiju, da sam uspio kontrolirati bolest, da sam uspio na kraju pobijediti bolest i na kraju gospodinu Tomislavu Žaji koji je ovo sve osmislio i koji je to postavio na platno, odnosno na film ekran, ja mu zahvaljujem i hvala svima koji su večeras došli, koji su me podržali, hvala predsjednici, naravno hvala svim onih koji dali potporu, posebno i naglasak prema UEFI gospodinu Aleksandru Čeferinu koji je prepoznao ovaj projekt. Potvrda važnosti filma o Gudelju se očituje i u potpori od strane UEFA. Poznato je da je prvi čovjek europskog nogometa Aleksandar Čeferin, navijač Hajduka, od vremena kada je Gudelj bio najbolji igrač bijelih. U ime predsjednika UEFA na premijeri filma bio je njegov prvi suradnik Luka Zajc, koji je vrlo emotivno pričao o nogometu iz 80. godina. Ja sam svake nedjelje sedeo pored radija, kako se stariji se sjećaju, tada je bio direktan prenos radijski, ne televizijski kao danas, sa 9 gradova bivše države i normalno emocije koje mene povezuju sa tim vremenom, s kontaktom sa nogometom i sa Ivanom Gudeljom i sa Hajdukom su, to je naš život, svih onih koji smo tada živjeli i koji smo uživali u njegovoj igri, u igri Hajduka. Pozitivni dojmovi s premijere filma sigurno će vrlo brzo stići do UEFA. Mi smo sigurno ponosni da smo sudionici ovog projekta, to je sigurno. Zato što, kao što sam spomenuo, poruka koju taj film nosi je univerzalna poruka za sve, ne samo za sport, nego za ljude da istraju u nekoj životnoj borbi protiv svih poteškoća sa kojima se susreću. I ako ovaj film nije inspiracija za ljude, ja stvarno ne znam šta drugo može biti. I zato smo mi ponosni i normalno i predsjednik je vrlo zadovoljan i sretan i on emotivno nekako vezan na taj projekat i nažalost evo nije mogao doći zbog nekih obaveza, ali ja se nadam da su svi ljudi koji su vidjeli taj film da su razumjeli tu poruku koju on nosi. I ja mislim da je redatelj Tomislav Žaja odradio fantastičan posao i to da smo mi bar malo u tome pomogli, to ja mislim da je to fantastično. Autor Ivanove igre je višestruko nagrađivani redatelj Tomislav Žaja, kojem nakon uspješne premijere osmijeh nije silazio s lica. Ja sam prezadovoljan, moram reći da sam očekivao da će u Splitu ova priča i ovaj film biti primljeni punim srcem,
ali to doživjeti, zato sam ja tako sretan i zadovoljan. To kad doživite, mislim, to je stvarno jedinstven doživljaj. Ovo je zapravo prije svega biografski film, tako da ja uvijek kažem, na neki način slučajno se dogodilo da Ivan, evo, nogometaš koji ima takvu priču. Da sam ja naišao na istu ovakvu priču kod nekog, ne znam, sad kompozitora, ja bi radio taj film i o njemu. Jer te poruke, upravo to što Ivanova ta životna priča nosi, prvenstveno za mlade, ja bih rekao, i druge sportaše, ali i sve nas, je nešto što je jedinstveno. I ja sam tu osjećao svojevrsnu odgovornost da tu priču prenesem dalje. Da i drugi ljudi nekako budu inspirirani tom pričom kao što sam bio i ja. Dugo se po završetku filma pljeskalo Ivanu Gudelju. Na pozornici su mu se priključili nekadašnji suigrači i treneri, a predsjednik Hajduka Marin Brbić uručio mu je prigodni dres kluba u kojem je proveo kratku, ali vrlo zapaženu karijeru. Ja sam mislio da cijeli život igra nogomet, ali cijeli život, da neće prestati, to je za mene bio cijeli svijet.